Dečko od 2 milijuna eura, nogometaš u kojeg Osijek polaže velike nade. Mladić zbog koga je klub iz gradskog vrta talijanskoj Sampdorije rekao ne. Karlo Lulić, meteorskom brzinom razvila se sjajna sportska priča za mladog nogometaša, reprezentativca U17 iz Osijeka. Doslovno iz kadeta u seniore. Odlične partije, golovi, reprezentacija, opet golovi. I eto, bogme, jagme za ovim mladim draguljem. Pitali smo Karla je li očekivao do jučer, gotovo kad je bio anoniman, ovoliku medijsku pažnju sada. Pa evo, ne znam ko bi sa 17 godina očekivao ovakav start. Naravno da sam sretan i što sam postigao ta 4 pogotka do sada. Ali s jedne druge strane mogu biti i nesretan, jer svaki put kad sam nas zabio mi smo izgubili, tako da očekujem i kad zabijem da pobijedim. Često mladi sportaši zapnu na seniorskoj stepenici, ma koliko bili uspješni u mlađim kategorijama. Ja sam očekivao da će to biti teško, da će se teško nositi sa seniorskom konkurencijom. A iznenadio sam i sam sebe, ne znam šta bih. Stvarno sam presretan i nadam se da će se to nastaviti. Karlo Lulić, svi koji ga znaju, posebno treneri, iznimno ga cijene. Polivalentan igrač koji može igrati na više pozicija. Pa evo, kad vidimo sam igrao zadnjeg veznog kod trenera Kurtovića, ali normalno da ovo sam od kak sam došao u Osijek. Igrao sam tu polu špicu i normalno da mi to najviše odgovara. Lulić je najvredniji eksponat trenutno među igračima Osijeka. Dinamo je dao ponudu za njegove usluge od 2 milijuna eura. Klub je transfer stopirao, smatraju da vrijedi više. Javila se Sampdorija, nakon takvih laskavih mamaca, vidjeli se Karlo uopće u Osijeku? Pa normalno da se vidim u Osijeku neko vrijeme. Sam po sebi znam i mislim da još nisam spreman za nešto više i moram još puno raditi da bi mogao ići vam. Karlo je član mlade reprezentacije U17 koju uskoro očekuje svjetska smotra u Arapskim Emiratima. Brodić, Kalilović, Bašić, Mami, Čuljak. Super perspektivna momčad koja može daleko dogurati. Uzbekistan, Maroko, Panama. Prolazna grupa. Evo, vjerojatno da dečki jedva čekaju to svjetsko prvenstvo. Normalno, to je najveća smotra. Dobili smo relativno dobru grupu, jedino Uzbekistan koji je prvak Azije, Maroko i Panama, to bi trebali proći i ne znam, vidjet ću. Ja nadam se da ćemo napraviti dobar rezultat. I na kraju, Karlo Lulić, 17-godišnji član Osijeka, u kratko vrijeme zna što znači izaći iz sportske životne anonimnosti. Sve se poklopilo doslovno u par mjeseci. San svih je igrati za Vatrene. Tipičan primjer Karla Lulića je da jedino igre mogu gurnuti mladog igrača u prvi plan kod izbornika. Ne morate dakle biti član Dinama i Hajduka, kako neki drže.